svoga oca i cijele obitelji, što je zapravo nečuveno i skandalozno, što je ispod svakog dobrog uzdruga i svake mjere. Osobito prvo na činjenicu da je moj otac poznat kao veliki domoljub, hrvatski domoljub, dobročinitelj. Čak sam evo, kad sam saznao za ovu jednu bučkašu, napad zapravo na mene i moju obitelj i moga pokojnog oca, dobio jako puno podrške, čak zapravo i iz Sinjskog kraja, gdje je gospodin Milanović potječe. Tako da mogu samo reći da sam jako ponosan zapravo na sve ono što je taj otac radio, ali stvarno je, nema uopće smisla gdje bi se upuštao u raspravu oko mojih roditelja, moga oca, jer ne znam po kome je gospodin Milanović dobio ime. Pitajte ga, je li možda bila je praksa, vjerojatno u nekim mjestima, ne mogu govoriti generalno, možda je navijao njegov otac za partizan u Zvezdi, iako je ime Zoran jedno narodsko ime, nije patentirano u vrijeme bivše države. Svako spominjanje imena Hrvatske učinilo je u opasnosti, što vi želite potom reći. Obične domoljubne pjesme. Ja se sjećam da me je Milica sa 1986. godine na jednoj proslavi Nove godine proganjala samo zbog toga što sam pjevao Marijene, Marijene, Vila Velika.